Dva mjeseca nakon što su poplave pogodile Župansku Posavinu i čitava se Hrvatska digla na noge kako bi im pomogla, većina je građana razočarana s obzirom da humanitarna pomoć vrlo sporo dolazi do onih kojima je namijenjena. Udruga Gogo i UHDDR Sveti Rok odlučili su pomoć distribuirati na drugi način, direktno. Uz pomoć načelnika općine Gunja Hrvoja Lucića odabrano je 20 obitelji, a svaki donator moći će osobno kontaktirati obitelji koje žele pomoći i to putem web stranice www.hrvatski-prijatelji.com.hr ili Facebook profila. Najveću ulogu imat će građani, tvrtke i udruge, a organizatori očekuju da će se akcija proširiti i na druge obitelji. Idućih dana na adrese 100 najuspješnijih hrvatskih poduzeća te saborskim zastupnicima i hrvatskim europarlamentarcima poslaće poziv da se uključe u akciju. Načelnik Lucić je kazao da do 10. kolovoza očekuje još 70 kontejnera za privremeni smještaj ugroženih obitelji, te izvijestio da je u pučkoj kuhinji u Gunji jučer podijeljeno rekordnih 2750 obroka. Nakon velike najezde komaraca u svibnju koja je uspješno suzbijena zahvaljujući zaprašivanju ali i aviotretiranju protekla dva mjeseca, Osječani ipak lakše dišu. Odjel za biologiju provodi svakodnevni monitoring koji upućuje na to kada se treba krenuti sa zaprašivanjem. Određeni prag tolerancije na ubode komaraca iznosi 15 uboda u 15 minuta. S obzirom da je ovih dana ta granica premašena na rubnim dijelovima grada, iz stožera najavljuju zaprašivanje za vikend. Već je proveden larvicidni tretman na području kanalske mreže. Uz larvicidni tretman na lokacijama na kojima je to potrebno, djelatnici Osječkog zavoda za javno zdravstvo u suradnji s 5 podizvođača provešće i akcije ručnog zaprašivanja sa zemlje, osobito u prigradskim naseljima i zelenom pojasu. Predstavnici Osječko-baranjskog HDZ-a prozvali su ministra poljoprivrede Tihomira Jakovinu za nesposobnost u povlačenju sredstava iz programa ruralnog razvoja. Optužili su ga za stvaranje lažne slike u javnosti, a kao primjer naveli su jučerašnji tekst u jednim dnevnim novinama u kojemu ministar Jakovina govori o strategiji programa ruralnog razvoja kojega je tek sada ministarstvo uputilo Europskoj komisiji na odobravanje. Spominje se 2,3 milijarde eura, te kako bi veći dio tih sredstava trebao biti usmjeren u ruralne projekte u Slavoniji. No u HDZ-u upozoravaju da taj novac Hrvatska još dugo neće vidjeti. Naime, suprotno optimizmu u novinskom članku na stranicama ministarstva, sami sebi skaču u usta te navode kako se ni ministarstvo ne zanosi idejom da će verzija strategije biti bezuvjetno prihvaćena. Drugim riječima, smatra čelnik Osječko-baranjskog HDZ-a Ivan Anušić, oni znaju da će u strategiji biti korekcija, što može mjesecima odgoditi pristup novcu, a u javnosti stvaraju lažnu sliku. Vukovar je posjetio veleposlanik Indonezije, njegove ekscelencije Agus Sarđan, delegacija projekta Gong svjetskog mira u Republici Hrvatskoj. Ideja o postavljanju gonga mira u Vukovaru prvi se put javila prije 6 godina, a sada se nazire konačna finalizacija ovog projekta. Akademski slikar i kipar Anton Sardelić i poduzetnik Frank Cetinić, dugogodišnji hrvatski iseljenici, financirat će cijeli projekt. Inače, ideja za projekt Gong svjetskog mira pokrenuta je iz Indonezije, radi se o gongu promjera 2 metra i težine 200 kg. Gong na sebi sadrži sve zastave svijeta i oznake svih svjetskih religija. Do sad je postavljeno 43 svjetska grada, a očekuje se kako će do kraja godine biti postavljeni u Memorijalnom centru Domovinskog rata u Vukovar. I u četvrtak će vrijeme gotovo posvuda biti nestabilno, ali se očekuju sunčana razdoblja te ponajviše umjerena naoblaka. Lokalno će uz pojačanu naoblaku biti pljuskova koji mogu biti praćeni grmljavinom. Kiša može biti i u noćnim satima. Vjetar na kopnu većinom slab sjevernih smjerova. Jutarnje temperature zraka kretat će se od 13 u gorju do 16 celzijevih stupnjeva u nizinama. U najtoplijem će dijelu dana temperature ponovno biti u laganom porastu, a na kopnu će se mjeriti do 29 celzijevih stupnjeva u Slavoniji.